Mladi ljudi u slozi svojoj i voljoj Božoj dobro djelo naumiše, na pomoć sebi i svojim bližnjima ovo lijepo djelo učiniše. Ja sam danas sretan kao gradonačelnik da ovome svi zajedno pribivamo, da smo evo svjedoci jednog uspjeha.
tako davno prije ovdje, na ovome mjestu, je bila livada na kojoj su pasli konji. A još prije toga ovdje je bio vojni poligon. A onda smo 9.11.2017. položili kamen temeljac za početak radnje, te su krenuli radovi u nepunih godinu dana. Imamo ovaj prelijepi. Firma Mobilis se prošla kroz sve razvojne faze, početnog start-upa pa do jedne respektabilne europske firme koja ima u svom portfelju usluge i proizvode koje koriste gotovo svi koji su u toj industriji. Ja im čestitam još jedanput u svoje osobno ime na ovom projektu i želim doista da i u nekakvim budućim perspektivama postižu još bolje, još kvalitetnije poslovne rezultate i uspjehe. Ja prije svega zahvaljujem Mobilizisu na ovom velikom iskoraku, zahvaljujem na hrabrosti, na znanju, Krešo, Osmo Kanježa i svi ostali partneri, ljudi izvana, Njemci, čestitamo. To je prvi start-up i najveća europska podrška i investicija u tom segmentu. Dakle, i prvi i danas i najveći, važno. Čestitka svima koji su sudjelovali, a naročito naravno vizionaru i čovjeku koji je to vodio, gospodinu Mestiću. Hvala lijepo. Nikola Tesla. Ne muči to što se kradu moje ideje. Mene muči to što vi nemate svoje. A mi smo upravo danas ovdje na jednoj dobroj, pravoj ideji. Dakle, 10 ljudi koji su danas sa mnom popili kavu, posebniji su, drugačiji su, u razmišljanju fleksibilniji, prilagodljiviji i znaju što im je cilj. I to vam je formula uspjeha.